Još od 2017. godine modeli Sandero i Sandero Stepway spadaju u sam vrh prodaje privatnim kupcima u Europi. Ali posebno je zanimljiva činjenica da se za Stepway inačicu odluči čak 66% kupaca. Ovim podacima je sigurno pridonijela treća generacija koja je 2020. donijela veliki iskorak i to u gotovo svakom pogledu. Ona je predstavila potpuno novi izgled, platformu i opremu, ali je zadržala prepoznatljiv stil. No velikim promjenama tu nije bio kraj, već sljedeće godine stigao je potpuno novi vizualni identitet ove rumunjske marke, te je došlo vrijeme za redizajn svih automobila u ponudi. Koliko je važan logotip na vozilu i itekako je vidljivo na redizajniranom Sandero Stepwayu. Već na prvi pogled razlika u sveukupnom dojmu je zaista velika. Nova maska motora osvježena je, te izgleda jednostavnije i moćnije. Zahvaljujući tome je natpis Stepway sada još uočljiviji. Straga novi natpis dača je postavljen na sredinu prtljažnika te također doprinosi sveukupnom izgledu. Osim toga istaknimo zakrivljene blatobrane te reprasti poklopac motora. Tu su i serijska LED svjetla sprijeda i straga te plastični naplaci koji izgledaju kao da su aluminijski. U unutrašnjosti nas također očekuje moderan izgled, te upravljač na kojem je novim slovima ispisano ime dača. Općenito promjene nisu drastične, ali primjećuje se veća kvaliteta zaslona i materijala. Također možemo pohvaliti ergonomiju i dodavanje nekih novih značajki. Ne zaboravimo istaknuti električni stakleni krovni otvor koji daje dimenziju više. Još jedna stvar koja izdiže ovaj model je narančasta boja, na koju smo već i navikli od ovog brenda. Dača se čvrsto drži provjerene formule i to je svakako istina kada je u pitanju i cijena. Nije nikakva tajna da popularnost ovog modela leži u činjenici da je riječ o jeftinijem vozilu. To potvrđuje statistika koja kaže da se 64% kupaca odluči na ovaj model upravo zbog prihvatljive cijene. A ako je do sada Sandero Stepway ikome izgledao kao jeftin model, sada to nikako ne može reći. Kao što smo već napomenuli prilikom prvotnog testiranja treće generacije, nova modularna platforma donosi štedljiviji motor i učinkovitiju aerodinamiku. Modelu s 91 konjskom snagom ne nedostaje snage za vožnju kod većine situacija. Riječ je o svakodnevnoj gradskoj vožnji, ali i povremenim izletima van grada i asfaltiranim putevima. Stepway inačica je izdržljivija od osnovnog modela, te s njom možete bezbrižnije sići na laganiji teren. Sve u svemu, dača je redizajnom napravila pun pogodak, te je zaočekivati da će se prodaja ovog modela i dalje uspješno nastaviti. Što se tiče cijene za početni model, u trenutku pisanja testa ona je iznosila 15.900 eura sa svim davanjima.